Do kraja godine novih će radnih mjesta biti još, a za projekte koji se ove godine realiziraju na 1 kunu iz gradskog proračuna ovdje su nadodali još 7 kuna iz drugih izvora sredstava. Time je nadoknađen gubitak sredstava po brdsko-planinskom statusu, pa javne investicije na području grada ove godine dosežu gotovo 70 milijuna kuna. Bili su ekološki projekti, projekti zaštite okoliša, od izgradnje sustava javnih odvodnji, naše pretovarne stanice s kojom među prvim gradovima u Hrvatskoj spremno dočekujemo novi sustav zbrinjavanja otpada. Posebno valja istaknuti jedno priznanje i jednu kandidaturu. Grad Buzet je ove godine bio finalist Edena, znači Europske destinacije izvrsnosti, a kandidirani smo i za Europski grad sporta i nadam se da ćemo tu titulu vrlo ponosno ponijeti u 2016. godini. Svečana sjednica bila je prilika za dodjelu nagrada zaslužnim građanima. Nagrada grada Buzeta je pripala obiteljskoj tvrtki Natura Tartufi d.o.o. Osnovali su je 1992. godine supružnici Kvinto i Anita Zigante, a danas je vodi njihova kćerka Daniela sa suprugom Markom Puhom. Osnovna djelatnost je otkup i prerada svježih tartufa. Tvrtka zapošljava 16 djelatnika. Radimo svoj posao, uopšte ne razmišljati o tome da će doći nagrada ili neće doći nagrada. Nama je nagrada isključivo naš rad koji radimo svakodnevno. Jednostavno je neizbježno. Posao je takav dinamičan da je iz dana u dan svaki dan kraći dan. Zlatni grb grada Buzeta je pripao obitelji Krulčić iz Roča. Obitelj je poznata po više desetljeća dugoj povijesti zvonjenja u Roču. U svoju obiteljsku kuću uredili su i etno zbirku u kojoj su sačuvani mnogobrojni predmeti. Supružnici Eda i Josip ističu se i po humanitarnom radu. U Roč pride puno malih otroki na izlet. Od vrtića do starih penzionera, željezničara, ki rado pridejo videti starinske stvari, katere sem jaz skupio, spravio. To su moje domaće, od nonića. Ova nagrada nas je posebno iznenadila, nismo je očekivali, a nama kao obitelji koji zvonimo, to je nama nešto posebno. Pohvaljeni su Ana Marija Guzjan, Karla Havić, Karlo Jakac i Denis Zornada.